A gdje ste vi meni ljudi, što mi činite, kako ste? Nadam se da imate apsolutno brutalan dan, što bi rekli moja braća crnogorci. Veliki pozdrav za celu crnogoru, uglavnom ljudi moji, svi znate da sam ja milijarder, da ja ležim na parama, da ja bukvalno plivam u parama. Ali ljudi moji u igrici koja se zove FIFA, ljudi imam nekih 93 miliona u FIFA i svi me živi pitaju a Johnny, a otku tebi tolike pare? Brate, kako si ti zaradio tolike uh, pare? I onda me jedan čovjek pita, brate otkud tebi toliko coinsa? Uh, šta ti radiš s tim coinsima? E, danas ću vam ljudi dati neke savete kako postati milijarder u igrici kako, kako doći do love, kako fleksati da imate, da ste puni ko brod, sve ću vam ja danas pokazati, idemo odma uh, da vam ja to uh, pokažem. Kao što vidite ljudi gore, ja imam 93 miliona koinca nije sada se hvalim naš, o bože me sačuvaj, ljudi moji, da li ovo mogući, mršu šišatovce, znači ljudi moji, napome komarac u sred videa, brate, najviše mrzim kad mi dođe komarac tu kod uveta i kad krene da zujima, beži bre, mršu šišatovce sunce mu, vi pišite u komentarima da li vi mrzite kad vam komarac dođe kod uveta, Uf, kad krene da zuji, dođe mi, brate, sebi šamar da udarim čoveče, da se raspalim. Uglavnom, ljudi moji, da se mi vratimo na video kako ljudi zaradite vi sad koji se. Ja mislim najlakši savjet vam je, neki moj savjet vam je da ljudi uzmete od roditelja dok oni nisu tu ili dok spavaju, uzmete vi ljudi lepo od njih kreditnu karticu, onda ljudi uzmete, ukucate tamo sve, uzmete lepo FIFA pojnce, pa lepo ovdje uđete u story, Otvarate tu malo čavija, otvarate ove neke tu Team of the Week promo pekove i slično. Dobijete nekog pokaki vas, znaš, ono, pokekate neki 98 igrač koji vredi 80 miliona i lepo ga ljudi uzmete i prodate ga čoveče i eto zarada u 20 minuta, neko ja, brate, 3, 4, 5 mjeseci skupljam 93 miliona čoveče, nikad da skupim. Iskreno, ljudi moji, zezam se, šalim se, ne daj Bože, nemojte to da radite, nemojte da ulažete pare u igricu, ja iskreno ne bi nikad uložio pare, možda eventualno jedno budem uložio čisto radi reda, moja ekipa je cela free to play, ali bukvalno je cela free to play, nisam ni jednog igrača, dobro neki igrače sam kupovao zbog nekih, nemam pojma, eventova i nekih mojih videa, inače nisam trošio bukvalno mnogo kojica, štedeo sam, ipak sam ja teška škrtica, Uglavnom, moj prvi koristan savjet vam je da igrate daily trening svaki dan i redovno. Znači, najbitnije je znači, da uđete vidi ja vama nešto govorim, a ja nisam odigrao deli trening strašno. Uglavnom, uđete, odigrate ovaj najjači, dobijete bukvalno svaki dan 60, 60, 60 coinsa. Svaki dan, plus svaki drugi dan možete da dobijete 80 coinsa, što je ukupno 120 coinsa, što možete nedeljno da uzmete milion ljudi, preko milion coinsa. I sad vi kažite da je to nije laka zarada. Tu vam je prvi milion, ljudi moji. To vam je prvi milion. Drugi koristan moj savjet vam je, ljudi moji, kad uzimate igrače, nemam pojma, odete, ju, nisam tu hteo da uđem, ja se izvinjavam, nisam tu hteo da uđem, slučajno sam bukvalno ušao, na primjer, ljudi kad uđete, evo sad je trenutno Team of the Season i slično, kad uđete u Team of the Season, nemam pojma, kad hoćete nekog igrača da uzmete da vam se sviđa, evo ući ćemo u community, nije ni bitno. Na primjer, želite uzmete ovog e, Kodija i jako vam se sviđa taj igrač, ja vam iskreno ne bih preporučio da ga uzmete, jer ja nemam na njega pustove. Jer ja onda moram da ga boostujem i još da trošim negde oko 800.000 800, coinsa i slično, razumete? Tu možete da uštedite dosta para. Na primjer uzmete igrača na kojeg imate boostove. Ako, na evo ja na Karaska nemam boostove, ja ne bi uzeo nikad Karaska. Evo na Freda, na Freda imam 8 boostova, možda bi ga čak i uzeo, ali i tu je dosta na koliko imam na njega, na njega. Da li je moguće da ja nemam ni na kog bustove? Evo na Zahu. Na Zahu imam 12 bustova. Njega bi uzeo sigurno. Jer ne moram da ga bustam, razumete? Ne trošim tu pare. To vam je neki moj drugi savjet kako da uštedite pare. Treći moj savjet vam je iskreno da igrate sve moguće eventove. Da igrate sve živo. Jer vi iskreno možete, nemam pojma, iz nekih pekova da dobijete neke dobre igrače i slično. I onda ljudi moji, te igrače koje dobijete, nemam pojma, kojih ima mnogo na marketu, Sad ćemo mi da uđemo u moj tim, ako ih ima previše na marketu i slično, i da ljudi, ovo je moj tim, inače 107 over, kad skinem klupu, jako zanimljiva ekipica, a dobro, nije bitno, to, će, to ćete vidjeti kasnije, uglavnom, kad uđete ovde, i nemam pojma, ako imate, evo na primjer, ja imam Zaku, imam tu ova dva Otera, ov, ovu dvojicu, bukvalno ima ih preko 900 na marketu, sad ćemo da uđemo da vidimo. Imamo ih, imam ih bukvalno dvojicu i njima je cena trenutno 800. I ja ću, ljudi moji, da čekam. Oni se sad ne mogu prodati sigurno. I ja ću da čekam nekih mjesec, dva, možda i više. Njima će definitivno skočiti cena, jer je ove godine jako čudan market. I sve oko maketa je, brate, jako čudno jer nekim igračima nenormalno skače cena. Tako da nemojte, ljudi, odmah da prodajete igrače kad dobijete igrače. Sačekajte par dana ili sačekajte 2-3 mjeseca jednostavno ja mislim da će vam se isplatiti na primjer ovaj Zaka, imao sam ih pet toricu pet toricu sam ih imao kostali su negde 800.000 i bilo ih je na marketu preko 900 znači preko 900 ja sam odlučio da sačekam 3, 4, 5 mjeseci nisam 5 mjeseci <laughs> Bože me sačuje šta ja lupom nekih 3-2 mjesece sam sačekao i bukvalno im cena skočila na 300, e, bukvalno im 300.000 skočila cena i tu sam ljudi moji zaradio pa sigurno jedno 5-6 miliona coinsa, tako da bukvalno sam od toga neverovatno profitirao. A sljedeći ljudi moji, od čega vi možete da profitirate? Na primjer, ljudi moji, vi sad, ne, kako se to zove, bože, bože me sačuvaj, realno, iskreno možete da profitirate iz ovih exchange -ova. Sve zavisi ako vas ubode, ako vas ne ubode. Na primjer, ovaj La Liga, na primjer, nemam pojma. Možete vaše igrače da uložite ili da kupite neke jeftine igrače koji koštaju 100.000, 120.000, znači da ne trošite mnogo, a na primjer možete da dobijete puno. Jer, na primjer, ovaj Akuna košta, brate, boga, oca, ne znam koliko košta, sigurno košta preko 4-5 miliona, Aspa sigurno košta 7-8 miliona, tako da vi na neku sreću jednostavno možete da dođete do miliona i do kojinsa. to vam je neka moja logika, jer ja ovu FIFA igram već 6, 7, 6-7 godina i tačno znam proceduru i proces kako doći do konjisa. Iskreno da vam kaže, moja cijela ekipa je free to play. Ja od početka igrice nikog, apsolutno skoro, nikog sem za video ili neke klipove sam trošio pare, ovako uopšte nisam trošio pare. Čak sam imao, kupio sam jednog, još jednog manija, znači de, imao sam 94 jednog manija, Timo Davik i kupio sam još jednog Timo da me, Mant, ja se izvinjavam. Imao sam ih dvojicu i kupio sam još jednog za 7 miliona i bukvalno im cena skočila de, na 9 miliona i tu sam ljudi profitirao 2 miliona. Kad je bio na primjer Team of the Season, znači Timo of the Season ja u timu i imam i dalje e, Team of the Season i Bože Timo da Year, kad je bio Timo da IR ja u ekipi i dalje imam ti, i imam te igrače. Na primjer, imao sam sad ću da vam kažem, imao sam gdje mi je Vlahović. Imao sam, ljudi moji, 4 pet Vlahovića. Imao sam 5-6 dani Olma. I bukvalno sam ih kupio za 500.000, Vlahovića za 200-300.000 i onda ljudi posle 2-3 mjeseca sam sačekao, Dani Olmo je skočio za 600.000, Vlahović za 300.000, čak sam imao i dva fekira, nisam mnogo prodavao, čekao sam da skoči cena. Evo na primer, evo ja vam sad govorim, moj neki primjer kojim igračima bi trebalo da skoči Zašto ja skidam i stavljam naočare, očare? To meni nije jasno. <laughs> Nisam ja normalan. Uglavnom, ovaj livara Livaramento, kako se već zove, on trenutno košta nekih sigurno 200-300 hiljada a, na primjer kad se završi event na nekih mjesec dva, košta će sigurno jedno 400-500 miliona, sve zavisi od eventa do eventa, ili, na primjer ono kad je bilo za Ikera Kasiljasa. Kad je bilo nešto posebno za Ikera Kasiljasa, na primjer Lodiju je skočila cena, koštao čovjek milion i nešto, svim onim igračima je skočila cena, čoveč, onaj 79 golman, ne znam kako se zove, drugi golman je koštao preko 10 miliona, ja sam ga prodao za 2 miliona, ali ljudi, ja sam se pred toga pripremio, ja sam znao da će njima skočiti cena, pa sam odlučio da ih iskup, kupljam i da ih kupim i neke sam imao i free tamo vamo i sastavio sam neku jeftinu ekipu, razumete, nisam potrošio ni 500 coinsa, a zaradio sam ljudi moji, znači ljudi moji, moji također savjet vam je da igrate ovaj, journey. Znači ovaj journey vam je jako, jako bitan. Ovaj journey, kako se već zove ikona journey. Tu možete, sad su trenutno španci jako jeftini. Znači španci su vam ljudi, ako niste uzeli, a verovatno je većina uzela pujola, ako niste uzeli španci su vam izuzetno jeftini i možete da zaradite skoro milion konjica i da dobijete pujola koji trenutno vredi 300 miliona koinca E za Engleze, tu vam je malo komplikovanije, ima dosta sad jeftinih Engleza i vi vjerovatno svi već imate Engleze, imate vjerovatno Gerarda i tu možete da zaradite apsolutnu, neverovatnu, veliku svotu novca. Ja sam tu dosta profitirao, a najviše sam iskreno profitirao za Kasiljasa jer mi je pole ekipe bilo free to play, jer sam dobio te igrače i čuo sam te igrače. Kupio sam bukvalno tri igrača za nekih 120.000, pa im skočila cena na 400 500000 500 pa sam i zbog toga profitirao. Uglavnom, najbitnije vam je, primjer nemam pojma, ovdje igrače Atletico Madrida, sad ne znam kojim je cena, možda, možda i pala, ali ovdje možete neverovatno veliku svotu novca da zaradite i na taj način sam ja bukvalno zaradio pare. Nis, nije, nema ništa spektakularno razumete, igrao sam redovno, sad u posljednje vreme ne igram toliko redovno, igrao sam redovno, čuvao sam pare, nisam kupovao igrače, znači nisam kupovao igrače, čekao sam ili cena da im padne, pa onda da ih kupim, pa ako im poveća cena ja ih prodam, bukvalno sam radio na taj način. Bukvalno neka vrsta trejda ili nekog market trejda, ne znam kako drugačije da vam objasnim. Nisam sad ja tu nešto spektakularno radio, kao što vidite, sasvim obično, normalno sam igrao, bukvalno se trudim sve moguće da igram i to vam je to ljudi, ako želite još neke savete, mogu ja lično da vam dam kako doći do 93 miliona coinsa pak sam ja milijarder, inače uskoro ako dođem do 100 miliona konjica, trošimo milione, to je meni neki cilj, možda, možda budem još čuvu milione pa ćemo zajedno da trošimo, vi na primjer da mi kažete šta dovedem, da dovedem i onda ću ja da dovodim, ono napravit ćemo ludilo. Uglavnom to vam je to ljudi, objasnio sam vam neke cake, neke fore, valjda ste me skapirali, oni koji me nisu skapirali, šta ljudi da vam kažem, e, to je to e, velike pozdrav za sve ljude, Zašto ja grizem ove naočare? Čovjek će dobiti u neku zarazu, neko nije ni bitno. Uglavnom, uglasio mi se telefon. Da li je moguće?